6-7, dakle to je ona odlika velikih igrača, kada izađete na njih oni pronađu drugo rješenje, neće naravno ići kroz meso. Odigrao je ovoga puta Kanjeas prema desnom vanjskom, prema Weinholdu koji je bio uspješan, gađao je gornji desni kut, bio je praktički Ivić na toj lopti, ali nažalost nemoćan, tako da je još jednom Kiel otišao na plus 4. Hvala ti Marko za sada, idemo do Pule, počelo je drugo poluvrijeme utakmice koju pratimo na drugom Hrvatskog radija, emisiji Sport i glazba 10. kola HNL-a. Na stadionu Aldo Drzina igraju osmoklasirana Istra 1961 i treće klasirani Splitski Hajduk. Željko Kesovija. 2:30 u nastavku bez promjene rezultata, dakle još uvijek onih početnih, Istra 0, Hajduk 0, dvije zamjene u sastavu domaćina, umjesto Ivančića u igri je Zvonko Pavlić, a umjesto Špehara jedini pravi napadač u redovima Istre Radonj. To bi značilo da Igor Pavlić, trener Istre, želi u nastavku okrenuti igru prema naprijed, postati opasniji i pokušati eto učiniti ono što nogometaši Istre nisu uspjeli u prvih 45 minuta, zabiti gol, svladati reprezentativnog vratara Kalinića. No sada Splićani pokušavaju kroz sredinu, nije to najbolje prošlo, ali nisu ni Puljani zadržali loptu u svojim nogama. Bradarić je to gurno prema naprijed, prema Gotalu. Gotal je to vratio prema